Ovdje smo da predstavimo naše nove čajeve, Natura Vita čajeve koje smo ove jeseni pripremili za vas. To su novi okusi koji smo pomiješali malo sa egzotičnim voćkama koje nazivamo još i voćkama budućnosti. Nabrojat ću samo neke voćke, a to su guarana, akai, aronija i naravno nezaobilazni džumbir koji stvarno tijelu daje dodatnu energiju i obnavlja ga. Osim što su novi okusi koji su i ukusni, ali i korisni, znači uljepšavaju dan, ali i olakšavaju dan. Promijenili smo i njihov dizajn, kao što možete vidjeti na fotografijama iza mene. Dizajn je puno veseliji, bliži je našem kupcu. Da bi bili u skladu sa zahtjevima današnjih potrošača, naravno, morali smo im osigurati najbolje sirovine i najbolju kvalitetu. Ali također smo htjeli napraviti i čaj koji će biti fantastičan za i one najmlađe, a to je kruška, jabuka, šljiva, na koje smo izrazito ponosni. Od 96. se bavimo ljekovitim biljem i ono što, na što smo posebno ponosi unatrag par godina, a i kroz sve ove godine, što najviše napora i kompletan rast generiramo najviše na inovacijama i na izvozu. I upravo je tako, kada spominjem inovacije, značajno je za istaknuti da ćemo ove godine lansirati i ponešto novih okusa ispred brenda Natura Vita, te da smo isto tako lansirali novi format, novi oblik pakiranja, to je pakiranje čajeva u kubu, odnosno u kocki, znači 10 filter vrećica. Jedno pakiranje je primijenjeno mladom čovjeku, čovjeku koji recimo živi u trendu, brzo živi i nema vremena za isprobavati velike količine okusa.